Do kraja 2014. godine dijeli nas nekoliko dana. Ujedno je to vrijeme kada će oko 40.000 školaraca sa Tuzlanskog kantona započeti zimski raspust. Nešto više od 4.000 đaka prvaka imat će i svoj prvi zasluženi odmor. Sljedeće sedmice je 18. sedmica kako teče nastava školske 2014. i 2015. godine i u skladu sa Zakonom o osnovnom odgoju i obrazovanju i Zakonom o srednjem obrazovanju nastaje prvo polugodište se završava. Dakle, od 1.1.2015. godine nastaje školski raspust za sve učenike osnovnih i srednjih škola. Raspust će trajati 4 sedmice, odnosno do 29. januara 2015. godine. Klimatski uslovi se iz godine u godine mijenjaju, pa naše područje ostaje bez snježnog pokrivača tokom decembra i januara, baš u vrijeme kada bi zimske radosti za djecu bile bogatije, odnosno za vrijeme njihovog raspusta. Neki od njih imat će priliku sa roditeljima posjetiti neku od obližnjih planina i tako u pravom smislu riječi uživati u produženom školskom odmoru. Djeca idu na raspust, na zasluženi odmor, a zaposlenici i posebno nastavnici imaju određene aktivnosti koje će se odvijati u školama, a to su održavanje sjednica stručnih organa, razrednih i nastavničkih vijeća, njihovo stručno usavršavanje, sređivanje pedagoške evidencije i dokumentacije. S obzirom da je 31.12. dan dječje radosti, taj dan će u većini škola biti prilagođen posebno najmlađim školarcima. Nastavno osoblje tada organizuje priredbe i druge prigodne sadržaje, kako bi i školarci na najljepši način ispratili posljednji dan kalendarske godine.